Evo nas u 6. C razredu. Koji je bio tvoj zadatak? Moj zadatak je bio da kaže nešto o Christine Nordlinger. Christine Nordlinger je bila jedna od najpoznatijih i najpoznatijih austrijskih spisateljica. Što je ona radila osim što je bila spisateljica? Osim što je bila spisateljica, ona je radila na novinama, na radiju i na televiziji. Koje je njeno najpoznatije djelo i možeš reći nešto o njemu? Njeno najpoznatije djelo je Olfi među ženama, a u tom romanu se radi da 14-godišnji dječak Olfi nam govori o njegovim problemima u kući sa 7 žena. Dobro, je li njemu bilo teško u kući sa 7 žena? Pa imao je dosta problema jer je mislio da će biti glup zato što ga uzgajaju samo žene. Dobro, može.